najposjećeniji internet mediji Tuzlanskog kantona, tuzlanski.ba. Drago mi da smo ponovo u Tuzli. Ja sam rekao neki da izjavio da smo na krilima one utakmice sa Danskim pod onom atmosferom dobili novo samopouzdanje u daljim utakmicama koje smo posle igrali. Sigurno smo živjeli od te euforije koja nas je desila u Tuzli. Ipak da smo vrijedni nečega i ne bi imali lako podršku. Što se tiče utakmice sa Slovačkom, ja sam rekao, respektujem sve ekipe, a s druge strane ne bojim ih se nimalo. Imaju kvalitet, imaju dosta igrača u Njemačkoj prvoj i drugoj ligi. Izuzetno cijenim klub, njihov Tatran prešao, jedan od najvećih u Evropi, možda to ljudi ne znaju. Mislim i ne krijemo da smo favoriti, ne zato što smo samo bolji, nego zato što igramo pred svojom publikom i očekujem sigurno taj dodatni vjetar u leđa. To je ono što će nas iznijeti. Da, i atmosfera u reprezentaciji jako dobra, kao i uvijek do sada. Svi igrači su spremni zdravstveno i imamo još ovaj jedan ili dva treninga, to ćemo odlučiti danas u toku dana i nadamo se da će i to proći bez povreda. Svi igrači su motivisani, a dodatni motiv će im dati publika u dvorani u Majdanu. Ja se lično nadam da će to biti i kao protiv Danske, da će biti puna dvorana, da će biti puni Majdan, koji će nam biti osmi igrač na terenu, da dođemo do prve pobjede u ovim kvalifikacijama na svjetskom prvenstvu. Ništa, evo i ja vas pozdravio na početku od nas, sve što ste došli u velikom broju. Prvi moj utisak što se tiče reprezentacije je zaista sjajan, impresioniran sam stvarno i momcima koji su tu i atmosferom. I time što će se na kraju igrati u Tuzli, maltene, hajde na mom domaćem nekom terenu, tako da očekujem da će biti zaista puna dvorana kao protiv Danske, mada nisam bio tu, ali bio sam na tribinama. Tako da očekujem naravno svoj debi u najboljem svijetu. Jako mi je drago što smo opet u Tuzli, jer je teško zaboraviti onu gostoljubivost prošlog puta. Ja ću malo više pričati o utakmicama. Što se tiče Slovačke, mogu reći da smo mi favoriti. Jako su nam poznate ekipe i Slovačka i Litvanija. Sigurno dobro smo se spremili, analizirali protivnika. Biće teško, ali mogu sigurno obećati da svaki igrač će ostaviti srce na terenu i da će 100% svojih mogućnosti da obilježimo prve bodove na ovom turniru. Ja sam gledao neke video isječke od Slovačke, znate li odakle nam prijeti najveća opasnost, koja je to? Pa kao što je šef već rekao, svi dobro smo upoznati sa cijelom ekipom. Dosta igrača igra u Bundesligi, u drugoj njemačkoj ligi, već smo igrali protiv Slovaka. Imali smo video, gledali smo i analizirali protivnika. Ako ne uđemo 100% u utakmicu, sigurno da svugdje je opasnost. Tako da moramo biti sigurno spremni i ne smijemo podcijeniti. Najposjećeniji internet mediji Tuzlanskog kantona, tuzlanski.ba.